Novi Marof, prekrasno mjesto u Varaždinskoj županiji, čiju je ljepotu prepoznala i poznata plemićka obitelj Erdedi. Sigurno nisu slučajno baš ovdje odlučili smjestiti jedan od svojih dvoraca i perivoja. Pa dobro su oni to, a? Dobro su oni to smislili. Dvorac je sagradila plemićka obitelj Erdedi krajem 18. stoljeća, kada napuštaju svoj dosadašnji posjed Grebengrad i grade ovaj dvorac u stilu kasnog baroka sa nekim naznakama klasicizma. Ali Darko, od 1927. dvorac i okolni prostor koriste se za potrebe bolnice. Daj me, nemoj izaziti. Da. Dvorac je pojedinačno zaštićeno kulturno dobro, oko kojeg se nalazi perivoj i gospodarske građevine. Perivoj je najvjerojatnije uređen u vrijeme kada je dvorac izgrađen, dakle krajem 18. stoljeća, a kasnije dobiva svoje romantičarski izgled u 19. stoljeću koji je očuvan do danas. Ali Darko, mi tu nismo ni zbog dvorca, ni zbog perivoja, nego zbog... Konjušnice. Tako je. Idemo. Opća bolnica Varaždin ključna je zdravstvena ustanova na sjeveru Hrvatske. Ima oko 2000 zaposlenih, brine o više od 260.000 pacijenata, a nalazi se na 3 lokacije. To su Varaždin, Klenovnik te Novi Marof. Ova posljednja ima najveći smještajni kapacitet za palijativnu skrb u Hrvatskoj. Danas Opća bolnica Varaždin može se pohvaliti velikim investicijama. Najveća investicija u infrastrukturna u Republici Hrvatskoj, centralni operacijski blok vrijednosti preko 45 milijuna eura. Zatim na lokaciji Klenovnik restauriramo stari dvorac koji je također oštećen u potresu. Vrijednost projekta je gotovo 27 milijuna eura i ovdje na lokaciji Novi Marof gdje uređujemo dvorišnu zgradu koja je 2020. godine oštećena. Vrijednosti sa opremom preko 7 milijuna eura. Upravo je u toj dvorišnoj zgradi nekada bila plemićka konjušnica. Ona je i tema naše današnje priče. Već je bila u službi bolnice, no zub vremena i potres učinili su svoje. Pa teško da se mogu zamisliti kao plemić, teško. Tako. Ja poznajem neke plemiće? Ne poznajem plemiće. Sad kad smo sve ključno pojasnili, ajmo na građevinske radove. Naš domaćin je Zvonimir Majzel, inženjer i tehnički direktor u Dom Investu, tvrtki kojoj je povjerena ova zahtjevna obnova. Govorimo o potpunoj rekonstrukciji koja je imala naglasak na potresnu i energetsku obnovu. Kada govorimo o cjelovitoj obnovi objekta, gotovo da se promijenili su se svi elementi zgrade osim vanjskih zidova i zadržao se jedan dio podruma. Riječ je o zidanoj konstrukciji i zidanim svodovima. Taj stari dio konstrukcije ojačavao se torkretom, a na dijelovima FRCM sustavom. Unutarnji dio zgrade je praktički novi. Kopani su novi temelji, podizani su novi armirano-betonski zidovi, a međukatne konstrukcije izvedene su kao spregnute ploče. Zgradu je prvo trebalo pažljivo razgraditi jer, kao što sam rekao, ovaj dio koji ima neko povijesno značenje i koji je bio konzervatorski zahtjev da se očuva, bilo je potrebno obrnutim redoslijedom demontirati zgradu. Naravno, budući da se radi o povijesno značajnoj zgradi i kulturnom dobru, u obnovu su uključeni arheolozi i konzervatori, a kako bi se osigurao izvorni izgled zgrade, toplinska izolacija ugrađuje se s unutarnje strane. A evo na što se pazilo. Sačuvano je stubište sa povijesnim rukohvatom, sačuvani su potporni stupovi iz početka 20. stoljeća, vrlo vrijedni. Balkon koji se može vidjeti ovdje gore, koji je u jednom trenutku čak bio i prekinut. Na ovom mjestu iza mene je prije bio lift. Tokom građenja je došlo i do izmjene gdje smo praktički onda odlučili u suradnji sa konzervatorima, a i sa samim investitorom da se postojeći lift ukloni i da se sagradi novi lift sa druge strane objekta. Napravljeni su novi prozori sa izostaklima po uzoru na postojeće starije prozore i napravljena je kompletna sanacija krovišta koje je također napravljeno novo po uzoru na starije krovište u postojećim gabaritima. Ovo iza mene su vrata konjušnice koja smo otkrili prilikom izvođenja radova i sasvim slučajno i koji su onda konzervatori odlučili zadržati vidljivim.
Ova praktički nova zgrada s 1600 kvadratnih metara korisne površine na 4 etaže uvelike će olakšati terminalnim pacijentima, ali i liječnicima. Evo na primjer liječnici Valeriji Horvat-Marelji, fizijatrici koja u ovoj bolnici radi od 1992. A svakako da će nam biti ugodnije raditi i osoblju koje će njegovati, brinuti o bolesnicima i nama liječnicima, a i samim bolesnicima. Radovi bi trebali biti gotovi do ljeta, a u pripremi je i obnova dvorca s početka priče. Tako da uz velike infrastrukturne projekte vodimo i računa o edukaciji ljudi, ulaganju u ljudi i pozicioniramo se kao regionalna bolnica na sjeverozapadu Hrvatske.